Ja bi samo, jel ima kako trk ovaj vikend? Ima. Di? Ima na otoku Ljubavi, na Jarunu. E ovako, dobrodošli na 12. koje je 12? 12. kolo. Kolo lige ima nas 80 i koliko, 7. Ja sam očekivao i manje s obzirom na vrijeme, ali drago mi da ste ovako velikom broju. Pored mene se nalazi Sven iz organizacije Run Croatia, gdje organizira se u Hrvatskoj 10 trka po 10 km, sad ima trka u Novalji koja će biti sredinom 5. mjeseca. Polumaraton će biti, Novalja Lun. E, baš sam razgovarao sa Svenom danas, pokušat ćemo organizirati bus. Pa ko bude primamo to učinu na sobi mjesec da ode u Novalju malo, jel, malo se provede i ugostimo na tamo i tamo. I normalno poče, jel? Evo što da vam kažem, drugo puno uspjeha i danas nemate gužve, vidi, nema ljudi i to je to. E, ima jedna, Žišković je došla. I tu imamo jednu rukometažicu koja je danas došla, tu je Anđela Lekić. Anđela, izidi malo, te pozdravim. Predsjedniče, Žišković je došao. Evo i došao Mario Žišković. 10-10. Mario Žišković je došao. Ajde, vidi. Pa nemoj da te ja moram loviti.